Dragi učenici, lijep pozdrav! Odigrajte uz pomoć ovog videa dvoboj sa svojstvima eksponencijalne funkcije. Pogledajmo pravila igre. Odaberete dva tima, plavi i crveni. Dogovorite tko prvi igra. Iz tog tima jedan igrač odabire svog partnera za dvoboj iz drugog tima. Približavaju se grafovima i grafovima koji su pripremljeni i nacrtani i karticama koje ste unaprijed pripremili i odabire svaki igrač jednu karticu. Slažaju na pripadajuće mjesto uz graf. Zatim drugi tim kreće sa svojim igračem i odabire iz protivničkog tima partnera za dvoboj. Svakako ograničite vrijeme u kojem trebaju ti parovi odabrati karticu, odnosno svojstvo, i složiti u svoj graf. Ideje za igraču ploču mogu biti vaša zelena, odnosno bijela ploča u učionici, gdje pomoću magnetića slažete svojstva, ili pano, pa pomoću pribadača možete složiti svojstva. Možete i na običan papir, odnosno hamer, zalijepiti grafove i svojstva lijepiti oko grafova pomoću post-it papirića. Naravno, dodatni izazov bi bio pripremiti igru u nekom digitalnom alatu. Evo primjera dva grafa. Dakle, složite dva grafa na ploču, zajedničke kartice pobacajte između ta dva grafa, pripremite timove, gotove kartice i pogledajte pravila koja bi trebalo zadovoljiti. Dakle, ovo su primjeri kartica. Kartice ne moraju biti sve iskorištene. Kartice se mogu nadopunjavati, mogu biti prazne pa da sami ispišete svojstvo koje ne postoji tu na popisima. Mogu se spajati kartice, na primjer pomak funkcije za 1 prema gore, i možete nadopisati funkciju čiji graf promatrate. Pogledajte kako izgleda rješenje za ovaj zadatak. Možemo primijetiti da je ostalo dosta kartica neiskorištenih. Dakle, ovo je jedan tip igre. Možete pripremiti igru na malo drugačiji način. Na primjer, svi imate duple kartice, dakle svaki tim može upotrijebiti isto svojstvo. Ili, točno imate kartica koliko je svojstava i sve se moraju iskoristiti. Najveći izazov bi bio da nema pripremljenih kartica, samo prazni post-it papirići gdje svaki učenik zapiše jedno svojstvo i zalijepi ga na pripadajuće mjesto u svoj graf. Dodatni bonus možete dobiti tako da nakon što se zbroje svi bodovi timova, omogući profesor, odnosno profesorica, omogući svakom timu da isprave po jednu grešku protivničkog tima. Najveći izazov bi bio napraviti obrnutu igru, odnosno bianco graf. Imamo svojstva razbacana koja slažete, dakle se opet u parovima se odabiraju svojstva. Treba voditi računa da su svojstva slična koja će na kraju činiti svojstva jednog grafa. I na kraju se crta pripadajući graf tako da zadovolji što više odabranih svojstava. I koliko je svojstava točno, s obzirom na nacrtani graf, toliko bodova dobije svaka ekipa. Puno uspjeha u matematičkom dvoboju sa svojstvima eksponencijalne funkcije i lijep pozdrav!